Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljeni su si Marija, poštovani slušatelji, lijepe pozdrave upućujem i ovog tjedna u emisiji Kome da idemo, emisiji u kojoj aktualiziramo riječ Božju u našim svakodnevnim životima. Glavna i odgovorna urednica emisije je Anita Treščec, tehnički urednik Siniša Conar, a moje ime je Iva Kuzmić. Ovih dana, nakon Uskrsa, promišljamo o Isusovim očitovanjima apostolima u dane nakon uskrsnuća, a prije njegova uzašašća. Naime, apostoli se nekako vraćaju svojim, pod navodnicima, starim životnim navikama, jer u potpunosti ne razumiju što se dogodilo, a Isus im se očituje, postepeno, blago, u toliko jednostavnosti. Što se to događalo s učenicima tada i što mi danas od njih možemo naučiti, pitat ćemo sestru Damjanu Mihajlu Barbarić, današnju stručnu suradnicu u emisiji. Prije toga slušamo navjestitelje i skladbu Moj put, pa ulomak iz Evanđelja. Zarobljen u gomili nepoznatih ljudi, uspavan u masi za koju drugi razmišlja. Osjećam ga blizu, uvijek pored mene, a nesiguran bježim do novog ponora. Gledam kako svijetli, želi da u život krene. Ulijeva mi snagu, nekako budi me i zna. Stare navike se gase, potapaju se sumnje. Vraća izgubljenu vjeru u brata čovjeka. Kraja. Osjećam se jači, kao da nisam više sam. S njim izgaram u vatri, kupam se u znoju. A sretan sam jer živim, život vrijedan čovjeka. Kome da idemo? Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, Isus se ponovno očitova učenicima na Tiberijatskome moru. Očitova se ovako. Bijahu zajedno Šimun Petar, Toma zvani Blizanac, Natanael iz Kane Galilejske, zatim Zebedevi i još druga dva njegova učenika. Kaže im Šimun Petar, idem ribariti.
rekoše, idemo i mi s tobom. Izađoše i uđoše u lađu, ali te noći ne uloviše ništa. Kad je već svanulo, stade Isus na kraju, ali učenici nisu znali da je to Isus. Kaže im Isus, dječice, imate li što za prismok? Odgovoriše mu, nemamo. A on im reče, bacite mrežu na desnu stranu lađe i naći ćete. Baciše oni i više ne moguše izvući od mnoštva riba. Tada onaj učenik kojega Isus ljubio kaže Petru, gospodine. Kad je Šimun Petar čuo da je to gospodin, pripaše si gornju haljinu jer bijaše gol te se baci u more. Ostali učenici dođoše s lađicom vukući mrežu s ribom jer ne bijahu daleko od kraja, samo kojih 200 lakata. Kad iziđu na kraj, ugledaju pripravljenu žeravicu i na njoj pristavljenu ribu i kruh. Kaže im Isus, donesite riba što ih sada uloviste. Na to se Šimun Petar popne i izvuče na kraj mrežu punu velikih riba. 153. I premda ih je bilo toliko, mreža se ne raskinu. Kaže im Isus, hajde, doručkujte. I nitko se od učenika ne usudi upitati ga, tko si ti? Znali su da je gospodin. Isus pristupi, uzme kruh i dade im, a tako i ribu. To se već treći put očitova Isus učenicima, pošto uskrsnu od mrtvih. Nakon doručka upita Isus Šimuna Petra. Šimune Ivanov, ljubiš li me više nego ovi? Odgovori mu, da gospodine, ti znaš da te volim. Kaže mu, pasi jagance moje. Upita ga po drugi put. Šimune Ivanov, ljubiš li me? Odgovori mu, da gospodine, ti znaš da te volim. Kaže mu, pasi ovce moje. Upita ga treći put. Šimune Ivanov, voliš li me? Ražalosti se Petar što ga upita treći put, voliš li me? Pa mu odgovori, gospodine, ti sve znaš. Tebi je poznato da te volim. Kaže mu Isus, pasi ovce moje. Zaista, zaista kažem ti. Dok si bio mlađi, sam si se opasivao i hodio kamo si htio, ali kad ostariš, raširit ćeš ruke i drugi će te opasivati i voditi kamo nećeš. A to mu reče, nagovješćujući kakvom će smrću proslaviti Boga. Rekavši to doda, idi za mnom. Kome da idemo? Lijepi pozdrav još jednom svima, ukoliko ste nam se naknadno pridružili, slušate Kome da idemo, emisiju u kojoj aktualiziramo riječ Božju u našim svakodnevnim životima. Zahvaljujem Siniši koji nam je pročitao Evanđelje i našoj stručnoj suradnici, sestri Damjani Mihaeli Barbarić koja nam se pridružila. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Nakon Isusova uskrsnuća, apostoli kao da se vraćaju na staro, čujemo bili su u ribolovu. Pa što se to događalo s učenicima da se vraćaju na staro? Kako to uopće razumjeti i što iz njihovog postupka mi danas možemo naučiti? Pa mislim da ih lako možemo razumjeti i oni su samo ljudi. Uskrsnuće je nešto što zaista treba vjerovati. To je našem razumu nedokučivo. Što će raditi nakon što Isus umro? Istina, uskrsnuo je, oni su zbunjeni, još ih nema ni snage, ni sile duha. Idu raditi ono što su radili prije susreta s Isusom. Ono što znaju da mogu, ono što imaju iskustvo, da su bili dobro angažirani, da su imali rezultate neke. Jer ovo s Isusom je nekako neshvatljivo. Zapalio im je srca, oduševili su se, ali što sad, onako, svi ih progone, što raditi, nisu oni nekako bili učeni propovjednici, sada oni sad nastavljaju neko Isusovo djelo. To su bili obični ljudi, ribari, tesari, carinici. Mislim da nije nikakvo čudo da su se tako ponašali kako su se ponašali. A što možemo naučiti od njih? Pa meni osobno puno govori ta njihova otvorenost za novost. Iako nisu razumjeli, ipak su tražili i nisu se zatvorili u staro i nekako tu ostali. Bili su jednostavno otvoreno za novost. Mislim da to nama nekad nedostaje. Ta neka spremnost na rizik, spremnost da iziđemo iz nekih okvira. Zato su, mislim, i 50. dan bili spremni primiti tu snagu duha i više ih nitko nije mogao prepoznati. Doista su postali neustrašivi, gorljivi, jednostavno drugi ljudi. E to možemo naučiti, ili barem možda možemo željeti ako nam već ne uspijeva biti takvima. Bog mijenja ljude, Bog čini čuda sigurno, samo mu treba vjerovati i nekako prepustiti se, osluškivati. Nikada se ne zatvoriti u uhodane okvire, jer Duh Sveti uvijek je novi, stvara novost.
Također, poučeni tekstovima Starog Zavjeta, apostoli su očekivali neki mimonaravni događaj o dolasku Mesije, a kad ono Isus dođe u toliko jednostavnosti, čak priprema im doručak, ispituje Petra, ljubiš li me? Sestro Damjana, što iz ovog mi danas trebamo shvatiti o Isusu, Mesiji, uskrsnuću, Bogu? Pa da, mislim da ste to odlično primijetili, da je Isus toliko jednostavan, toliko blizak čovjeku i tako nas razumije. Bolje zapravo nego mi jedni druge ili same sebe. Isusova svijest o tome tko on jest je, mislim, tako savršena i apsolutna da ga ništa oko njega ne može smesti u tome. Mi smo ranjeni i slabi i često tražimo potvrdu izvana kako bismo znali da nešto možda vrijedimo i da smo nešto pametno učinili. Nekako tako odrastamo s time. To se vidi i kod djece. No, Isus je pravi čovjek i pravi Bog i to da je on Mesija, njemu ne treba potvrda izvana. On to zna. A poslanje mu je spasiti palo čovječanstvo. I kako će to učiniti ako se posve ne približi tom čovjeku, nama, i do te mjere da postaje ono jednak nama u svemu, naravno znamo, osim u grijehu. Zato nas je i mogao otkupiti. Isusov život je jednostavno objava te istine da smo ljubljeni, da smo dragocjeni, pa ne znam kako bili slabi i grešni. I njegova pobjeda smrti i grijeha koje slavimo ovih dana kao Uskrs samo je nama ohrabrenje i nada da smo zaista stvoreni za vječnost i da taj osjećaj da ono, želimo živjeti zauvijek nije bez veze, ima smisla. I naš život, netko nas je želio, sa svrhom stvorio i što onda reći takvom planu i naumu nego da, Gospodine, ti znaš sve, ti znaš da te ljubim, ali pomozi mi da vjerujem i da ustrajem u toj borbi ovdje na zemlji. Hvala vam od srca, sestro Damjana. Hvala vam. Mi idemo još malo svirati, velečasni Tihomir Kosec, Na obali. Na obali moje nemoći, gdje si me nekoć susreo, u ribare ljudi pozvao, ti si opet stajao, prazne mreže gledao. Čime hraniš čovječnost poslije razočaranja? Pitao si ribara ujutro nove smjelosti, koja sve nadilazi. Baci mrežu još jedno snagom darovano, vjerom uskrsnom, rekao si, Gospodine, i mirno sve priredio. U srcu odjekuje tvoje pitanje, ljubiš li me, Šimune, ti znaš, Gospodine. Već gori u meni. Ljubiš li me, Šimune, ti sve znaš, Gospodine. Idi za mnom, Šimune. Evo me, Gospodine, Gospodine. Tebe želim slijediti, Božu ljubav dijeliti. Evo me, Gospodine. Radosnu vijest širiti, do kraja zemlje dospjeti. Na obali tvoje sve moći, poslušnost mreže ispunja. Blizina tvoja ozdravlja, ljubav snagu daruje. I zajedništvo nastaje. U srcu odjekuje tvoje pitanje. Ljubiš li me, ljubiš li me, Šimune, ti znaš, Gospodine. Po
poštovani slušatelji, apostoli su dopustili da ih Isus preobrazi svojim uskrsnućem. Nama danas najveća je zadaća krenuti njihovim stopama. Prije svega trebamo surađivati s Isusom, otvoriti mu svoje srce i dopustiti da uđe u naše živote i preobrazi ih. Dopustiti, jer Isus neće ništa učiniti na silu. Onda mi trebamo početi unositi uskrsnu novost u svoj, ali i u tuđe živote. Neka vas u tome prati zagovor blažene djevice Marije, svibnja kraljice. Budite s nama i za tjedan dana. Do slušanja. Želim tebe proslaviti. Evo me, Gospodine. Proslavi se, Gospodine. Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.